Što je znanost? Suočimo se s tim. Znanost, to je ono što poboljšava naš život, što ga čini sigurnijim, boljim, to je ono što nam daje zdravlje. Je li tako? To je znanost. Jednostavno pitanje, što nam je znanost dala? Dala nam je avione, letimo. Što nam je znanost dala? Mikrovalne pećnice. Možemo si ujutro zagrijati sendviče. Zar je to loše? To je super. Znanost nam je dala mogućnosti da sada s vama komuniciramo. Zar je to loše? Divno je. To je divno. A što nam je znanost dala u borbi protiv klime, u prognozama najozbiljnijih smrtno opasnih potresa i erupcija, ali iskreno? Nula. Sva obećanja povezana s klimom, da ćemo je zaustaviti, pobijediti, jedino što su nam dali su ogromni ekonomski problemi za razne poljoprivrednike, za proizvođače robe i slično. Znate, to je kao alat za manipulaciju i zapravo konkurenciju, to jest suzbijanje konkurencije. Drugačije se ne može reći. Kad nekim poduzećima nameću kvote, a oni se ne mogu s time nositi i moraju ograničiti svoju proizvodnju. A klima, oprostite, samo se pogoršava. Kako sve to ima smisla? Jednostavno pitanje. I također, zašto se ti znanstvenici tako negativno odnose prema volonterima iz cijelog svijeta, koji su se ujedinili na platformi Kreativno društvo? Da, vrlo je jednostavno, prijatelji. Ono što mi pričamo se obistinjuje. Ono što oni govore se ne obistinjuje jer oni nemaju ni znanja ni razumijevanja. A mi smo, oprostite, kao konkurenti koji su došli niotkuda. Nitko nas ne financira niti oskrbljuje, ni država, niti ikakve ozbiljne institucije, nekakve organizacije, niti ima ikakvih dotacija ili subvencija, ničega. A pritom ono što smo govorili, govorimo, sve se upravo tako događa. Još jedna stvar, Igore Mihajloviću. Rekli ste za znanstvenike da kad se nekoga nazove budalom, na temelju toga on postaje mudriji. Pa to je prirodan proces. Reći ću ovako. Svatko od nas, ako se osjeća glupljim od svog sugovornika, što je potrebno učiniti? Parirati nazvavši ga budalom, je li tako? Tako rade znanstvenici. Pogotovo kada se sretnu dvojice i pričaju trećemu. On je mudriji od obojice, što će reći? Da, on je budala, taj ništa ne kuži. I odmah im bude lakše jer su jedan drugom u očima postali mudriji, nazvavši nekoga nazivali budalom. Isto tako i nas, milijune ljudi širom svijeta, volontere, koji su ozbiljno istraživali tijekom desetljeća, i to ne jednom, ono što su trebali istraživati ti znanstvenici. I sada isti ti znanstvenici nas nazivaju budalama. Da ništa ne znamo i ništa ne razumijemo. Ispostavilo se da je sve mnogo ozbiljnije, a zato se mora, znate, uzeti vulkanski kamen i reći, ovo je kamen. A znaš što je najzanimljivije? To što masa ljudi vidi kamen u rukama, recimo znanstvenika, i on govori nešto o vulkanima i tvrdi da je vulkanolog. I odjednom ostavlja snažan dojam. A kad milijuni ljudi diljem svijeta detaljno govore, proučavaju i znaju, da tako kažem, na molekularnoj razini dublje, od čega se sastoji i kako je taj kamen nastao, znajući da taj znanstvenik koji u ruci drži kamen nema pojma. To ne ostavlja dojam. Ono što on istražuje o šećernim vulkanima, na modelima šećernih vulkana. Izvode pokuse, gledaju reakcije. Pa to je čista glupost. Kad odrasli ljudi, oprostite, stvaraju vulkane od šećera i proučavaju te procese. Kako se magma ponaša? Pa reci, zato nije smiješno. Naprosto je smiješno. Kad se odrasli igraju dječjih igara i prave se pametni. Zašto? Jer u stvarnosti ne mogu ući u taj vulkan. Dakle, oni uopće ne znaju kako je naša zemlja ustrojena. Dakle, sve je samo nagađanje, sve otprilike. A ovo što se događa, oprostite, to je egzaktan matematički model. Moguće je prilično precizno odrediti što će se dogoditi sutra i, nažalost, sutra će se to dogoditi. To je ono što znanstvenici trebali istraživati. To je ono na što su nas trebali upozoriti prije najmanje 10 godina. Ali kada smo mi na to upozorili, ispali smo budale. Znate zašto? Zato što među našim volonterima ima ljudi različitih struka. Imamo prevoditelje koji čitaju radove o vulkanologiji.
Imamo ljude čiji je posao pripremanje hrane, oni su kuhari, izvrsni kuhari, ali oni se bave nečim sasvim drugim. Bave se promocijom kreativnog društva. Svačaš, nitko se ne bavi onim za što se školovao. Ali znate što je najzanimljivije? Sjajno uspijeva. Super. I to je predivno, jer nas je puno i jer smo ljudi. I iskreni. Bilo bi dobro kada bi znanstvenici imali jednak entuzijazam kao ljudi. A entuzijazam imamo i zato što realno shvaćamo situaciju koja se nazire i koja se već odvija, bez iluzija, bez ružičastih naočala. Otud entuzijazam, jednostavno želimo živjeti, u tome je problem. A entuzijazam daje i to što znamo da postoji izlaz, to je također ozbiljno. To ujedinjuje, zbližava i potiče da se barem borimo za život, da se borimo za planet. Чтобы бороться за жизнь, чтобы бороться за планету.